je donesen na razini Europske unije da bi se napravio odmak od ruskih fosilnih goriva i u okviru tog plana naglasak se stavlja na diversifikaciju opskrbe, na štednju i na ubrzani prelazak na obnovljive izvore energije. Kada se govori o diversifikaciji opskrbe, tu se posebno apostrofira i uloga Hrvatske u srednjoročnom razdoblju. U tom kontekstu želimo se pozicionirati kao važan energetski čimbenik u ovom dijelu Europe na način da osnažimo naše energetske kapacitete, pa ćemo tako udvostručiti kapacitete LNG-a na Krku, pojačat ćemo plinovodnu mrežu Plinakra tako da možemo opskrbljivati i Sloveniju i Mađarsku, ali i Bosnu i Hercegovinu, i također ćemo ići u investiciju gdje će se uduplati kapaciteti JANAF-a, koji već sa postojećim kapacitetima može zadovoljiti sve mađarske potrebe. A u tom kontekstu govorio sam i o mjerama štednje energije na razini cijele Europske unije, ali i uspostavi zajedničke platforme koja je dobrovoljna za nabavu plina na razini cijele Europe. Također, Repower EU predviđa značajne investicije u obnovljive izvore energije i ubrzavanje procedura kako bi ti projekti što prije bili realizirani.